vozači Creato Racing tima 15. su listopada zaključili sezonu domaćeg prvenstva svaki u svom sportu, a udaljeni jedan od drugoga samo 23 km zračne linije. Leon Zelenko nastupio je na karting utrci 31. nagradi Virovitice, gdje je tražio potvrdu osvajanja naslova prvaka u svojoj klasi Rotax Max Senior. Svoj cilj je i ostvario. Nakon subotnjih slobodnih treninga, Leon je u nedjelju pokazao totalnu dominaciju, pa u obje utrke uvjerljivo pobjedio, što mu je na kraju dana osiguralo dovoljno bodova za osvajanje titule. Prošle godine bio je prvak Hrvatske u klasi junior, ove godine u klasi senior. Do kraja sezone čeka ga još jedan internacionalni nastup, utrka Rotax Max Challenge Golden Trophy u belgijskom Genku od 27. do 29. listopada. Matijuš Terpina nakon nastupa za reprezentaciju Hrvatske na prestižnom kupu nacija u Francuskoj čekala je finalna utrka sezone prvenstva Hrvatske u motokrosu na stazi Karasov Brijeg u Kozarevcu. Kao i mnogo puta u svojoj karijeri, Puljanin se istaknuo odličnim startovima. Fenomenalno je započinjao svoje vožnje, a prava je šteta da mu se kasnije dogodio pad koji ga je koštao nekoliko pozicija. Prvu je vožnju završio na četvrtom, drugu na petom mjestu, a peti je onda bio i ukupno na utrci u Kozarevcu. Što se tiče poretka državnog prvenstva, Matija je u 2023. viceprvak Hrvatske u klasi MX2. Pobjedio je u dvije vožnje, još 7 puta završavao drugi, a sada može malo predahnuti prije nego krenu pripreme za 2024.